Dobrodošli u naš novi video Eko Park kuhinje. Eventualno se pitate zašto stojimo jedan pored drugog. U zadnjem videu koji smo radili, kad smo radili, bila je stara peć, a sad će moja supruga reći koji je bio zadnji video. Misliš Eko Park kuhinja ili... Jeste. Radimo njoke. Tako je. I vidjet ćete da je još tamo bila stara peć. U međuvremenu dok je taj video bio sniman i kad je pušten na naš kanal, evo vidjet ćete u danas sasvim nešto drugačije. U tom trenutku je nakon nekog vremena naša peć stara prknula. Izdahnula. Zadnji izdah imala. Da. Jer ja sam htjela peći tijesto za pečeno sa sirom, na kraju je peć izdala. Da. Otišla je k vragu ili dala je svoj zadnji pozdrav životu. Ta peć je bila gorenje, bila je preko 30 godina, 35 godina stara. I dobro, ovako, sad imamo jednu novu peć. A to ćete vidjeti u idućem. A Končar je taj koji je proizvođač. Da, a vidjet ćete u novom videu. Da. Pozdrav. Eto, dragi naši, kao što smo rekli u prethodnom videu, odnosno u najavi videa, tako je, moja draga supruga, uvažena supruga, će reći ono što je ona izgovorila, znači, u vezi i šta. Evo, kao što vidite, ja stojim pored nove peći. Ona je, znači, kombinirana, znači štednjak je, kombinirana dolje pećnice, a gore ima 2 plus 2, znači da je 2 električna, 2 plinska koluta. Dolje peć je električna, znači ima, no, kao što bi svaka druga peć imala, kao što ima i svjetlo. Sad će moja draga to da otvori. Evo ga, otvorila sam, ima svjetlo. Ima za temperaturu koju sad neću paliti, da se sad ne bez veze negdje peć. Evo, ne vidi se baš svjetlo ili dan, ali... Da, evo, to je... Sad ću možda ću ovako probati, čekaj. Evo, koliko vidite s ove strane, znači svjetlo je upaljeno. Ovo mi je stavljaju za ovaj... Za peć, znači 250 temperatura, a 50... E sad će moja supruga reći šta je šta. Prvi krug je za šta? Idemo... Ovaj prvi krug do mene je za svjetlo. Znači ona može paliti oba dva svjetla. Od jedan puta cijela pećnica ima svjetlo. Samo... Znači na desnoj strani okrenemo... Kako ćemo da palimo za svjetlo. Tako je. Znači samo jedan... Donje svjetlo radi samo kad grijač. Je na ravnom. Grijač, da, kad je na ravnom. I ovaj grijač radi kad je, gornji grijač radi kad je ovako prenuto na... Dobro, a onda... Ovo ću ugasit, sad neću raditi za dobro, temperaturu da okay. Ne bi napravili darmar. Pa dobro, nećeš napraviti darmar. Znači ovako. Ova dva prva su na peći za ova dva prva električna. A kao što vidite, tu ima na ovaj crveni, infracrveno, da se može vidjeti kad se zagrije. Dobro. A sad ćete čuti kako se pale ovi... Čujete klik. I... Dobro, čekaj. Tu mi svijetli svrata pa se... Ne, vidi se plin, vidi se. Vidi se plin, evo ga, čekaj. Ostavim. Ja sam sad malo duže držala da čujete kako to... Radi, na isti način se i drugi pali. E, i upalit ćeš i drugi plin. Evo ga, ovako. Evo ga. Znači ima sklop, odnosno upaljač ima u sebi, unutra ispod ovog kolutića, on pali automatski plin. Evo, tako da... Eto. Ja sad izgasim to sve skupa. Na nulu samo morate paziti, jer nema one lok kao kod starih peć što ima. Da, dosta se mora paziti. I tu je najjači, tu se onda smanjuje ovak, do najmanjeg, evo ga, koliko može do najmanjeg. I tu je, da,
dok se dođe do najmanjeg, tu se ne može više okretati, tu je lok njegov, a ona se onda lako glasi. Tako je. Možeš evo, zatvoriti vrata. To što se tiče gornjeg i srednjeg dijela, u donjem je dijelu jedna kutija gdje se mogu stavljati malo manji dio. Znači, ova pećnica, osim one rešetke, ima još jednu kao tacnu. Ovu kao tepsiju svoju, koja da. Je originalna njezina. Pa vidiš, tu bi mogla danas imetnuti ove. Pa dobro da je ispravam, ali ne znam koliko će mi biti smjesa. Jer smjesi su, koliko je velika smjesa za kolač. Dobro. Ok, eto, šta drugo reći, naša prezentacija naše Končar peći je gotova i evo, što bi rekli naši dragi, tako je Bog pomogao da doživi one godine što je doživjela tvoja stara peć barem pola. Ne mora 34, ali nek doživi 20, puno je odradila. A mi se Ljudek i dragi vidimo u idućem videu. Vidimo se u kuhnja Eko Park. Radit ću jednostavni mramorni konač. Tako je, a mi se vidimo, pozdrav. Pozdrav.